Moram reći da samopouzdanje koje se potkrepljuje optimizmom koji se pojavljuje u hrvatskoj javnosti posljednje vrijeme, kad smo se plasirali na završnicu Europskog prvenstva, ima svoje uporište u činjenici da su naši igrači u najboljim godinama, da su naši igrači sa dosta iskustava iza sebe, imaju europsko i svjetsko prvenstvo, da naši igrači u proteklih dvije godine su se etablirali u najboljim europskim ligama, da su nosioci i standardni igrači u ekipama kao što su Real Madrid, Barcelona, Inter, Fiorentina, Juventus. To su činjenice koje nam daju za pravo da nam naravno samopouzdanje buja i kroz to naravno i optimizam. Pa evo, činjenica da su sve reprezentacije koje su u našoj skupini bile nosioci svojih skupina, govori da nam je skupina respektabilna, da je ona vrlo kvalitetna, da je ona jaka i činjenicom da smo i mi u njoj. O Španjolskoj ne treba previše govoriti, to je reprezentacija koja ima svijest iskusnih, vrlo kvalitetnih igrača, koja ima silan motiv da nastoji učiniti što nitkome do sada ni na reprezentaciji nije uspio da tri puta bude u stopci prvak Europe. Znači, motiva neće nedostajati, kvalitetu posjeduju. Što se tiče Češke, to je vrlo mlada poletna ekipa koja igra danas moderni nogomet, dosta okomito, brzo, dobro su organizirani, nemaju velikih očekivanja i nemaju veliki imperativ, s te strane to mogu biti vrlo neugodni. Namjerno sam ostavio za kraj Tursku, s kojom smo se često u prošle vrijeme susretali. Ti su dvoboji uvijek nudili neizvjesnost. Dovoljno je reći da se radi o jednoj velikoj naciji, da je to reprezentacija koja igra s jednom posebnom strašću, da su podigli svoju igru i kvalitetu svoje igre u samoj završnici kvalifikacije za odlazak tamo. Tako da moram reći da je grupa vrlo respektabilna i da prolazak ove skupine, koji god naravno prođe, ima šanse da se rano pronosi sa svim učesnicima u eliminacijskom dijelu natjecanja. Pa prvo, ono osnovno najvažnije da imamo sve naše igrače najkvalitetnije na raspolaganju, da ih posluži zdravlje, da sačuvaju trenutačnu formu i u tom slučaju možemo biti dobri. Ja vjerujem da će tako i biti. Naravno, Europsko prvenstvo je možda čak na neki način i kvalitetnije od svjetskog prvenstva. Dodamo par reprezentacija iz Južne Amerike. Znači, jedan događaj koji i skup momčadi koji dosta ekipa mogu reflektirati na samu završnicu Europskog prvenstva. Ono što ja kao trener ću nastaviti usredotočiti sebe, naravno, i moje igrače da idemo iz utakmice u utakmicu, da svakoj utakmici nastojimo biti maksimalni, da budemo do kraja svoji. I ako u tome uspijemo, onda prvo naravno što priželjkujem i očekujem to da svladamo, da prođemo grupu, a onda u ovom eliminacijskom dijelu natjecanja naravno sve je moguće. Ponavljam, Hrvatska se može sa svakom reprezentacijom na svijetu nositi. S obzirom da imam dosta i godina, da sam dosta gledao europskih prvenstava, teško se odlučiti, ali ipak ću se odlučiti za ovo vrijeme kad imamo svoju neovisnost, kad imamo svoju reprezentaciju. Uvijek mi se vrti sjećanje
na gol Šukera Danskoj, onaj lob Šmajhelu. Isto tako, po nas vrlo nesretno, četvrtfinale 2008. godine u Austriji sa Turskom, gdje smo faktički bili u polufinalu u 120. minuti, onda smo primili taj značajući gol i na kraju 11 tecima smo bili eliminirani. A prije toga, svakako, jedno evropsko prvenstvo koje je obilježio Platini 1974. godine, kad je Francuska bila prva, kad je bio najbolji strelac, kad je bio faktički nosioc i kad je rješavao i polufinala i finala.